Znači, to je taj optimum, maksimum koji ćemo imati. Znači, ako imamo sad viška kapaciteta, odjednom će se pojaviti prazne sobe. Neće se pojaviti, to se već dogodilo, ne samo ove godine, to se dogodilo već i prošle godine. I ovo kad ministar spominje marže, mislim da je to nekakva fama od ugostiteljstva, možda od nekakvih prošlih vremena. Pa kako voze ovi Mercedes, evo skupe aute? A to bi valjda treba onaj samostalni sektor za porijeklo imovine provjeriti kako. Je li Hrvatska postala preskupa kao turistička destinacija? Kako privući goste kroz cijelu godinu? Kako pomoći ugostiteljima koji kvalitetno obavljaju svoj posao, a uvjetno reći kazniti one koji rade na crno? Iskusni kažu da je kasno komentirati turističku sezonu onda kad već krene, jer pripreme trebaju početi već sada u zimu. To najbolje znaju moji današnji gosti. Ministar turizma i sporta Tonči Glavina i Jelena Tabak, poduzetnica i ugostiteljica. Za početak, Jelena, kakva je bila prošla sezona? Ako pitamo ministra, on će odmah reći da je bila super, ali damo mi iz stvarnog života. Kakva je vama bila sezona? Poučna. Evo, ja mislim da je to jedan termin koji jako dobro može opisati. Već smo unazad 2 godine i komunicirali i na vani da više one gužve u vršnom dijelu sezone, bez obzira što ona prednjači po rezultatima i po svemu, da se i zbog većeg broja ugostiteljskih objekata i zbog opreznosti gostiju, onaj pritisak koji smo unazad i prije covida osjećali jako puno u srpnju i kolovozu, lagano se to vodni. I to je dobro. To je dobro jer se u stvari promet prebacio i posjeta i gosti na predsezonu i na postsezonu. I mislim da su one strahovi i panike zašto nema gosti u 7. i 8. mjesecu u stvari neka nova stvarnost i da treba promišljati o turističkoj godini na bazi cjelogodišnjeg poslovanja i da tako treba napraviti financijske planove. Konkretni odgovor na vaše konkretno pitanje, sezona je bila dobra, ali što se tiče nekih rezultata smo u padu i upravo ovo što ste rekli u najavnoj špici, sad treba razmišljati o idućoj sezoni, kako ćemo se postaviti, kako ćemo tretirati gosta, kako ćemo ga ugostiti, kako ćemo u stvari izvući najbolje za ugostiteljsku djelatnost iz ovih zakonodavnih i poreznih okvira u kojima trenutno jesmo. Znači sezona je bila dobra, a kako je bila profitabilna? Manja. To je nešto što se mijenja, ne? Je, profit je manji. Dakle, nemamo još sad rezultate od cijele 2025. Imamo od 2024. I u stvari 2024. je već pokazala da ta profitabilnost ide put dole i vidimo ovako iz života i sa terena i na kraju krajeva najviše iz tijeka novca na računu da je to manje. Dakle, imali smo, ako ćete gledati točkasto, to su sad nekakvi porasti prodanih porcija recimo u 2%, porast prihoda nekakvih 5% do današnjeg datuma, a pad profitabilnosti i pad novca na računu je gotovo i 15%. U nekim analizama koje smo radili na razini cijelog sektora, kad kažem razina cijelog sektora mislim na pravne osobe, s obzirom na to da predstavljamo udruženje Hrvatske gospodarske komore, ali smatram da su ti podaci relevantni iz razloga što su nama članice prednjače nam srednje i velike firme. Dakle, oni podaci prometa i ulaza su relevantni, takvi su kakvi jesu. Zadnje, dakle 2024. imamo porast prihoda u odnosu na 2023. 19%, a porast rashoda 21%. Dakle, već nas je u 24. počelo stizat. Počelo nas je stizat. Malo je sad tu bilo turbulentnih godina iza nas, ali evo, pravo je vrijeme za stat na loptu, vidjeti što se događa, vidjeti kakve uvjete rada imamo i izvući najbolje od svega. Mislim da ugostitelji bi trebali shvatiti da su gosti, da se ne mogu s gostima poigravati, da stvarno moraju nuditi maksimalnu kvalitetu koju mogu postići za ono što mogu pripremiti i da cijena mora biti opravdana. Mislim da nas to čeka još taj razgovor u tijeku emisije, pa ne moramo se odmah na početku. Ali evo da ćemo ministra da... Ali evo, nije loše, ali evo poučna i moramo biti na vrijeme razmišljati. Ali to stvarno nije floskula. Evo, ja ću to kasnije potrijepiti podacima. A evo i ministar će reći što ima. Da, ali ministar Glavina, imali smo kao podsmijeh ljudi, kao odjednom su nam počeli govoriti da imamo preskupe cijene i da nije sezona bitna. Kako ste, jer ste krenuli s ovim podacima od predsezoni i podsezoni i onda vidim da su ti neki onako, na prvu loptašku kritičari rekli kao to nam govore kao sezona više nije bitna, ali mislim nije to poruka. Ne?
A ne, naravno da nije poruka, a vidite, to je sad dobro pitanje, jer vi imate, ne znam, 10 godina, vi već imate dežurne kroničare i kritičare koji proglašavaju slom hrvatskog turizma i propast i hvataju se za nekakve primjere koji su jedan mali izdvojeni dio nečega. Sve u svemu velika slika izgleda ovako. Dakle, mi ovu godinu unatoč izazovima koje smo imali, ipak smo uspjeli odraditi, ja bi se usudio reći, jednu jako dobru, ako ne izvanrednu turističku godinu u onom dijelu što smo ipak registrirali i rekordne rezultate što se tiče fizičkog prometa, dakle govorimo o dolascima i noćenjima, i isto tako što se tiče prihoda. To su recimo ona generalna slika koja kad gledamo cjelokupno na području cijele Republike Hrvatske, svih destinacija, nešto što je dobro, s čim smo zadovoljni. Međutim, i ovi rezultati su došli sa nekoliko uvjetno rečeno crvenih zastavica i ja o tome pokušavam sad jako puno govoriti i sa cijelim turističkim sektorom. Evo, imali smo dane hrvatskog turizma u Dubrovniku, imali smo nekoliko kongresa i strukovnih organizacija i tako dalje. Pokušavam svima dočarati jednu situaciju koju vidimo da dolazi, okolnosti koja nam dolazi sljedeća turistička godina. Naime, dobro je da smo imali rekordne rezultate što se tiče dolazaka i noćenja i dobro je što po prvi puta u našoj povijesti rast koji imamo na razini godine nije generiran u 2 ljetna mjeseca, to je prvi put u našoj povijesti, nego je generiran u turističkoj predsezoni i posezoni. To je dobro, zato što postižemo jedan od ključnih strateških ciljeva da postajemo cjelogodišnja turistička destinacija. I ja govorim od prvog dana, kad sam preuzeo odgovornost za Ministarstvo turizma i sporta, dakle da nama sa ciljem razvoja održive turističke destinacije, a ponovit ću tu održivost i nas kao zemlju održivog turizma stvaramo i radimo ne zbog toga što smatramo da je to nekakav hir ili luksuz koji si možemo priuštiti, nego ja duboko vjerujem i u konačnici naš strateški okvir je takav posložen na način da je to stvar naše turističke opstojnosti. Dakle, moramo biti održiva turistička destinacija, moramo se nametniti nekim stvarima da zadržimo i svoju konkurentnost eventualno povećamo. E sad, ako želimo razvijati takvu destinaciju, to znači da onda brojke u onom glavnom dijelu sezone realno mi ne moramo težiti nekom povećanju. Zašto? Zato što na cijelu nizu naših velikih turističkih destinacija bi došli u situaciju da imamo izazove sa prekomjernim turizmom. Prekomjerni turizam stvara jedan cijeli negativni niz, jednu, usudio bi se reći, spiralu negativnih posljedica koje je onda jako teško iskorijeniti, promijeniti, dakle, kada se takve okolnosti dogode. Dakle, ne treba nam veći broj gostiju u glavnom dijelu sezone, ali nam ne treba ni manji. Jer činjenica jest da smo mi ovu turističku sezonu odradili u ovom glavnom dijelu sezone, imali smo neki mali pad otprilike nekih 1%. Ali može to biti i poruka ljudima, to mi je to. Znači, to je taj optimum, maksimum koji ćemo imati. Znači, ako imamo sad viška kapaciteta, odjednom će se pojaviti prazne sobe. Nemojte očekivati nove goste. Neće se pojaviti, to se već dogodilo. Ne samo ove godine, to se dogodilo već i prošle godine. Sjećate se kad sam ja predstavljao reformu koju ćemo raditi i ovo sve što smo sada napravili, cijeli paket zakona što smo u 6 mjeseci kad je u 3. mandatu ove vlade. Dakle, ja sam upravo tumačio nužnost i potrebu te reforme zato što imamo pokazatelje koji su nam ukazivali to da imamo jednu neodrživu strukturu, dakle da imamo puno kapaciteta koji nije popunjen, ako govorimo o smještaju, ali jednako toliko na sličan način se događa recimo konkretno u ugostiteljstvu, usluživanje hrane i pića. Dakle, mi moramo biti svjesni da kao zemlja koja je ograničena i prostorom i resursima, radnom snagom, stanovništvom, dakle mi moramo voditi računa da mi moramo sami sebi kao najveća odgovornost prema sektoru i prema budućnosti odraditi određene granice, određene limite, nosivosti naših kapaciteta da bi stvarali dodanu vrijednost, a ne da bi stvarali masovnost koja možda i ima kratkoročne pozitivne učinke danas. Ali za 3 do 5 godina će imati devastirajuće posljedice nakon kojih slijedi jedna devalvacija i destinacije i industrije. I stagnacija. Tako. I tako da sve u svemu, dakle, rezultati su dobri, zadovoljni smo s njima, ali definitivno evo prije par tjedana imali ste priliku, izašlo je izvješće Državnog zavoda za statistiku gdje je prikazani podaci, prihodi i rast BDP-a za 3. kvartal i malo su se neki začudili, a mi smo to prognozirali, cijelo vrijeme komunicirali da imamo pad izvoza roba usluga u 3. kvartalu, našem najdominantnijem turističkom kvartalu, gdje se ostvaruje 55% otprilike rezultata turističkoga i to je posljedica između ostaloga ovoga jednog blagog pada od 1,2% u 7. i 8. mjesecu, zato što znate da cijene
u 7. i 8. mjesecu nisu iste kao cijene u 4. ili 5. Jel? Dakle, jedan dan izgubljen ili jedno noćenje izgubljeno u prihodovnom smislu u srpnju i kolovozu se ne može baš mjeriti sa jednim noćenjem u 4. ili 5. mjesecu. Jel? Ali to nam sve skupa, dakle, to je ta zastavica crvena jedna o kojoj govorim, koji nam ukazuje definitivno da mi moramo napraviti nove značajne iskorake, da ne eventualno stvorimo neke nove i puno veće brojke, nego samo da zadržimo ovo što imamo. I ono što je sad moja poruka, između ostaloga, je vezana za cjenovnu konkurentnost, a i ja vrlo jasno pokušavam objasniti svima u turističkom sektoru i širem smislu našem gospodarstvu, da mi ukoliko ili za cijene ako ih planiramo zadržati ne ponudimo bolju vrijednost, odnosno ne popravimo ili uslugu ili uložimo u imovinu ili u neku vrstu naše usluge, ukoliko dodatno ne podignemo tu uslugu, a zadržimo te cijene, da mi nećemo ponoviti ove brojke koje smo imali ove godine. I da, apeliram na sektor i kažem da trebamo raditi korekcije cijena. I kao neko ko dolazi iz realnog sektora, koji je s ovim poslom profesionalno bavi cijeli svoj život, dakle koje kao iz privatnog sektora gdje sam imao i dobre i izvanredne turističke godine, ali i loše, znam da će se ta korekcija dogoditi svakako. Prvo, dogodila se diljem naših konkurenata u Europi, a dogodit će se na dva načina. Ili ćemo mi sad biti svjesni da se nalazimo u okruženju koje nam ne ide u prilog, a kasnije ćemo malo objasniti točno što to znači, zašto mislim da je to tako. Dakle, ili ćemo mi sada svjesno smanjiti svoje apetite i reći ok, moramo malo smanjiti marže i moramo malo smanjiti volumen svega onoga što radimo, naći nekakvu ekonomiju razmjera o svemu onome što radimo, ili ćemo se praviti idemo mi probati koliko ovo ide dalje, onda će se dogoditi dakle, da će tržište nama samo odgovoriti na način da ćemo imati pad i da ćemo imati pad koji će se itekako osjetiti, a onda kao posljedica toga će se opet dogoditi ta korekcija i onda će svi u tom trenutku biti spremni raditi sa nižim maržama i sa manjim brojkama i sa svime i naći načina. Zašto? Zato što će to biti uvjet ali to bi trebao biti napor cjelokupnog sustava. Ono što sam pričao s Jelenom i ja na ljeto kad sam na Lopudnu uvijek svaki dan mjerim temperaturu, cijena kuglica sladoleda, tamo. Zezamo se, imamo mi svoje ove barometre, kako ide u gradu, kako ide na Lopudu. Onda ispalo je da su ipak nekako da nam tržište ovo će biti vrlo efikasno potražnje. Jer znamo, vjerojatno govorite Njemačkoj, svugdje gdje pada kupovna moć, ljudi će platiti koliko mogu. Ali njima se događa da jednostavno nemamo tako efikasno tržište ponude sirovina, robe, za njih hrane i ostaloga, da u principu njima u sezoni isto kaže 7. 8. mjesec moraš kupovati od nekoga, on ti digne cijene, ti moraš kupiti ribu i ostalo, ispada da ideš u Italiju kupi ribu, ovi Istri su išli kupovati. Pa evo, prije nego, možda Jelena sigurno ima puno toga za reći na tu temu, ali kad ja kažem cijene turističkom sektoru, to je jako bitno da svi razume. Dakle, ja se tu jednako obraćam ovim direktnim našim turističkim djelatnostima ako govorimo o smještaju, ugostiteljstvu, usluživanje hrane i pića, tako dalje, ali čak i manje kao uzročnici inflacije cijena u turizmu u odnosu na druge djelatnosti koje su najuže vezane za turizam, tu prvenstveno mislim na trgovinu. Trgovina je, po mom mišljenju, jako velik razlog inflacije cijena u turizmu, dakle cijene u trgovinama. Mislim, nije to samo moje mišljenje, imamo podatke koje... Trgovina je veleprodaj, malo prodaje, veleprodaj, jedno drugo, jer vi radite s veleprodajama. Naravno, to je sve vezano. Naravno, cijene prijevoza, usluge koje su puno šire od samo hrane i pića i smještaja. Čak smo mi u tom dijelu, barem u smještaju, dakle, i to govorim i za hotele, i za kampove, i za obiteljski smještaj. Mislim da je tu čak inflacija cijena, uvjetno rečeno, i najmanja u postotnom smislu ako pogledamo zadnje 2 godine. Dakle, svi. Ovo je apel i poruka svima koji imaju veze s turizmom, a realno ide cijeli niz je djelatnosti sektora koji su tu vezani. Znači, Jelena, koliko se uopće može stiskati kad vas stišću s donje strane? Pa evo, strane. slušam i samo se mislim šta ću sad reći i kako ću osmisliti odgovor, jer je zahtjevna će biti ova sezona. Upravo iz ovog razloga ja se nadam, mi smo već to i komunicirali prema javnosti, dakle dođe vam 6. mjesec pa je jedan cjenik, pa onda od 1.7. su, sad evo da ne nabrajam, najviše trgovine, distributeri, dobavljači hrane i pića jednostavno stave ovaj novi cjenik kad vi već nešto i formirate i morate onda i vi podizati ili na uštrb svoje nekakve zarade morate zadržati cijenu koju imate. Biće dosta teško, ali
Neka ovo uvijek bude najveća briga, ja ću to reći, dok god nam je situacija, dok je mir, dok je sigurnost, dok je nekako okruženje još uvijek stabilno, a jest. Ajmo ovo probati nekako poduzetnički shvatiti kao stvarno jedan izazov, ajmo vidjeti ko je spretniji, ko je bolji, ko može izvući bolje. Ne možete više razmišljati da, pogotovo sad ovo, prvo mislim na obalu, jer tu se ipak generira najveći dio prometa, sad nam idu ta 2, 3, 4 mjeseca i sad treba popuniti cijelu godinu. To jednostavno više ne ide. Prije naša su najveća tržišta Njemačka, Austrija, Slovenija, Slovačka, dakle sve su to zemlje iz okruženja, Češka koju smo, evo vidjeli smo na danima hrvatskog turizma, imamo pad gostiju iz Češke, a to su u stvari gosti koji su nam za vrijeme kad niko nije dolazio u Hrvatsku su dolazili, kojima je standard puno jači i puno bolji nego nama i koji su u stvari gosti koji obožavaju putovati, koji obožavaju trošiti. Sad, na primjer, imamo njihov pad. Jednostavno, oni su dolazili u Hrvatsku u nekim vremenima kad je bila puno manja gužva, kad su imali puno više mjesta na plaži za sebe, kad su im cijene bile još povoljnije, kad su imali puno više šanse za dobiti kvalitetniju ribu, meso, nekakav domaći proizvod i to je tada koštalo manje. Ok, od tada su rasle cijene u Europi i u Hrvatskoj, ali sad svi ti gosti koji dolaze, odjednom su im cijene više, jer jesu, gužve su im veće, kvaliteta usluga je manja. I naravno da im Hrvatska više nije zanimljiva kao što je bila. I sad samo jednostavno treba tako shvaćati gosta. Dakle, imamo tu situaciju, imamo problem, ja to moram reći i to ministar Glavina zna, to zna i ministar financija i to znaju već ptice na grani. Mislim da ćemo doći do tog trenutka kad ćemo i mi imati tu poreznu politiku koja će biti konkurentna, da ćemo imati porez u ugostiteljstvu 10%, sad govorim o restoranskim uslugama, koja je radna intenzivna djelatnost, koja jako teško trpi stopu poreza od 25 plus porez na potrošnju, odnosno 13 plus što ide sve dalje. Ali do toga treba doći da se ne dogodi ovo što je rekao ministar. Jednostavno će ti gosti otići. Otići i treba biti pametan i treba ih zadržati. Pa makar se malo nekako stisli svi skupa. Ali svi skupa se moraju stisniti. Ali svi skupa, ali svi skupa, a u to, znači, ko se ne mora stisniti, neka bar nešto pruži. Nama, evo, obali kad stanu letiti avioni, 15.10. nema više nikoga. I onda se dogodi jedan krah prometa. Tako da svi ljudi koji rade u turizmu, gostiteljstvu, sad primarno misli na kafiće i restorane, se skoncentriraju da tamo do kraja listopada što uspiju uprihoditi, da će im to biti za preživjeti zimu. Ali trebamo se vratiti na početne postavke. Ja sam neki dan srela jednog kolegu, evo, možda će se i prepoznati iz Trogira, ima fenomenalan objekt, nagrađivanje, jako kvalitetno, radi, on zatvori u 10. mjesec, kaže ja nemam za koga raditi. I ja vjerujem da nema. A ti radiš cijelu godinu? Ja radim cijelu godinu, ali daj napravi da ti ljudi dođu. Mislim, neće niko doći ako ti zatvoriš. I teško je, ja se puno puta osjećam ko budala, jer radimo cijelu godinu i onda ti jednostavno zima ti pojede, jer su prevelike, još uvijek su prevelike razlike, ali evo, vratimo se na početne postavke, radi akcije, optimiziraj poslovanje, ako treba radi i dvokratno. Dakle, Italija radi ručak i večeru, ko radi i ne radi između. I radi s jednom smjenom ili sa dvije, mi svi radimo sa 3 smjene. I ne možeš više plaćati kuhara kao neurokirurga. Mislim, to nisu normalne propozicije. Zato što ta osoba radi 4 ili 5 mjeseci, ostatak godine ne radi. To ne ide. I puno ljudi u ugostiteljstvu koji rade ni ne žele raditi dulje od 5-6 mjeseci. To nije normalno. Tu možda dolazimo do problema. Ako ja to mogu nije malo normalno i tebi možda ako ćeš imati, a trebaju nam sezonski objekti, mislim da će se ministar i složiti jer je jednostavno prevelika razlika u dolascima u ljeto, a onda taj objekt koji radi 5 mjeseci je strogo sezonski, ali to ti ne može biti glavna djelatnost. Ne možeš ti od toga živjeti cijelu godinu. I to je se radi. Ta paradigma koju pokušamo nema računice, više nije računica realno. Da nije to realno u jednoj djelatnosti industrije. To nije nigdje realno i sad je ugostiteljstvo došlo u takve cipele da mora razmišljati cijelogodišnje. Ako se želi izboriti za manje poreze. Ako želi stabilnost, mislim da, evo sad ako ćemo onako u glavu razgovarati, to je jedino što se može napraviti. Ja kad kažem optimizirati poslovanje, dakle raditi uvršne sate,
skratiti, imati kvalitetne ljude koji su kvalitetni, ne širiti poslovanje, ali to onda dolazi do onoga da nema investicija, nema širenja i primiriti se, održati kvalitetu i održati nekakav razumni profit koji je počeo padati. To je činjenica. I onda očekivati da će i ministarstvo pružiti ruku i da ćemo imati možda kad dođe vrijeme, a ja se stvarno nadam da će sa fiskalizacijom 2.0 da ćemo i mi napokon dobiti uvjete za raditi u normalnom poreznom razredu. Ovo je jednim dijelom objašnjava određene probleme i shvaćanje i poimanje turizma kakav je možda eventualno bio i kakav je danas, kakav nam treba biti sutra. Dakle, u bilo kojoj ozbiljnoj turističkoj zemlji ili turističkoj destinaciji ne postoji ugostiteljski objekat koji može funkcionirati isključivo na stranim gostima, odnosno koji nema svoju poslovnu logiku koja je utemeljena na, između ostaloga, domaćoj potrošnji. Dakle, ja između ostalog sam se bavio i tim poslom, tako da znam. Dakle, i siguran sam da ugostiteljski objekti itekako mogu raditi preko zime. Ne svi, to su svi... Nema dovoljno. Koliko mi ono... Samo da vam kažem, dakle, mogu raditi, zašto? Mogu, ali ne mogu raditi s ovim cijenama. Ne mogu raditi s ovim maržama. Jer, dakle, definitivno, svaki ugostiteljski objekat, kao svaki biznis, ima jedan overhead, fiksne troškove koji su kakvi jesu, bez obzira na koliko ste vi taj dan prodali nužno tanjura ili čaša i tako dalje. I taj jedan dobar dio fiksnih troškova se može popeglati, odnosno smanjiti radom, cjelogodišnjim radom ili u najvećoj mjeri cjelogodišnjim radom. Definitivno trebate imati period kada trebate pripremiti to sve što objekte, kada ljudi moraju ići na godišnje odmore i tako dalje. Dakle, to nije, nikad ne govorimo o 12 mjeseci, realnost je negdje otprilike 10 mjeseci. Jel? Kad bi bilo 10 mjeseci, to je može 11. Može 11 realno. I ali što je, sad dolazimo do ovoga, malo iz onog ranijeg razgovora. Evo, ako govorimo ili u gradu Splitu ili ne znam, u gradu Zagrebu ili na diljem naših destinacija, dakle, ne mogu svi oni raditi. Ne mogu svi oni raditi. To znači da ih sigurno u jednom dijelu ima previše. To je ovaj dio kapaciteta, nosivost destinacije i tako dalje. Pazi, vi nemate, evo, mi smo otprilike vrtimo se na nekakvih zadnje 3 godine, recimo u turističkim rezultatima se vrtimo na nekakvim plusevima od 1 do 2 do 3%, dakle to su plusevi, nisu neki spektakularni, su plusevi. A vi imate kao posljedicu i dalje masovno otvaranje novih ugostiteljskih objekata, pružatelj usluga bilo koje vrste. Dakle, to je nešto što nije logično rano. I logično je da je onda taj neko ko uđe na tržište, tako sada u ovom trenutku, na tržište koje je već poprilično dobro zadovoljeno, uvjetno rečeno sa strane ponude, logično je da onda će bazirati svoje poslovanje na nekakvom sezonskom poslovanju u 2 ili 3 ili neke 5 mjeseci, nije bitno, ali dalje je to premalo. I kako on može onda konkurirati? On može konkurirati nešto zaradi tako da lupa ogromne cijene. A to onda ima negativne posljedice ne samo na industriju ugostiteljstva, uvjetno rečeno, zato što sve ih pretvara u okolnosti da moraju dizati cijene i nadmetanje se u tim cijenama u negativnom smislu, ali ima posljedice na destinaciju, zato što ta destinacija dobija određenu stigmu, određeni pečat, određenu prepoznatljivost kao destinacija koja je možda skupa ili ne nudi dobar odnos cijene i kvalitete i dugoročno, od nekoliko godina unaprijed, svi tu gube. A jel nas tu prevarila ona 22. Kad smo dobili goste koji inače nikad ne bi došli Nije nam išla u prilog, definitivno. I koji su došli sa previše para i njima je samo bilo puste me iz zatvora i došli su na Jadran kojim nije bila gužva. Dakle, imali su prostora i trošili su ko da je kraj života. A poduzetnici koji su bili pod ključem, kad se ne znam što želi se sutra živ probuditi, kad vidiš da ti dolaze gosti i da žele potrošiti, da žele ostaviti novce, naravno da su svi ja evo uzgled moram reći da nama svima, u stvari tek ove 2026. ističu COVID krediti i ovo kad ministar spominje marže, mislim da je to nekakva fama od ugostiteljstva, možda od nekakvih prošlih vremena. Mi smo, evo, izvadili smo konkretne rezultate, nama je EBITDA marža u 2024. godini na 11%, nekakva je pretpostavka da će ona biti jednoznamenkasta na kraju 2025. i to
nije dobar. Znači, Nije EBITDA to je prije velika. amortizacije To je prije, tako, i prije oporezivanja. poreza. Znači, to ono To je ništa. što je ostalo čisto, kao To je čista, ništa. a to je jako nisko. To je jako nisko. Pa kako voze ovi Mercedes, evo skupe aute? Kako A to bi valjda treba onaj samostalni sektor za porijeklo imovine provjeriti kako i... Ali dobro, upravo što ali ovo je samo jedan dio što govori Jelena. To je samo jedan dio. A ne, evo, ja ću... Ona sad govori za trgovačka društva i to na veća trgovačka Ali društva. mislim da je to relevantni pokazatelj. Ali imate, to je mjerilo. To je mjerilo, onda. Ali ovako, ajde da i to sam malo demistificiram. Dakle, kao što znate, mi imamo vrlo precizne načine praćenja same potrošnje, zato što imamo fiskalizaciju. Dakle, svaki euro koji se potroši u ugostiteljstvu je u trenutku kad se potroši, kad je fiskaliziran, evidentiran. Ono što je fiskalizirano, ali ima i ovih ja malo... govorim onome što je fiskalizirano. Znači kad kažu cash 10% popusta? Kažu ovako, dakle, podaci nam kažu da smo imali rekordne prihode i ove godine i svih ovih godina. Prošle godine, ove 24. Ako gledate djelatnost, ne sad jesu li to trgovačka društva, jesu li to obrti, jesu li to veliki, jesu li mali i tako dalje. Djelatnost, svi oni pripadaju jednoj djelatnosti. Djelatnost 56, usluživanje hrane i pića. Sve naše turističke djelatnosti su na rekordnim maržama. Dakle, na rekordnim ebidama, operativnim dobitima, neto dobitima i tako dalje. Dakle, nikad hrvatsko turizam, ako gledamo individualno po ovim djelatnostima, nije bilo toliko uspješno što je posljednjih godina. Evo, tamo sam htjela pitati. Ne, evo, samo da završim. I to je ono što je činjenica. Sad, ako izdvajamo ovo 25, ova 25 ne još nije gotova. Ovo 25, kažem, se već vidi sada da imamo određene slabosti koje se pokazuju. Kako će se pokazati podaci za 25, još ne znam. Znam da je, recimo što se tiče hoteljerstva, jer nedavno je bio njihov kongres, oni su prezentirali rezultati koji su jako dobri što se tiče njih. Za ove druge sad još uvijek ne znamo. To ćemo vidjeti tamo negdje otprilike 4. 5. mjesec sljedeće godine, ali mi smo tu bili jako uspješni, to je dobro. Mi želimo da naše trgovačka društva, firme, obrti, svi u sustavu budu profitabilni. Želimo da imaju zaradu, želimo da se ta nekakva dobit ponovo investira ili ulaže dalje u potrošnju, tako da to je sve dobro za gospodarstvo. Međutim, ono što se ne smijemo dopustiti da nam se dogodi, da uzmemo danas dobit onu koju bi trebali dobiti tek za 2 ili 3 godine. Što to znači konkretno? Da vis-a-vis pokušaja maksimiziranja dobiti danas sebe dovedemo u situaciju da nam turistički promet u širem smislu padne u sljedećoj godini ili godinama iza. A to će se dogoditi. Mi smo kao zemlja koja je izvanredne rezultate imala post-covid i u kontinuitetu realno imamo rast turizma. I to je veliki uspjeh ove vlade koji se često ne spominje. Nakon mi smo se otvorili i jedno i drugo ljeto i ostvarili čuda, ajmo reći u ovim uvjetima. Tako je, vodili smo računa da sačuvamo ljude, zdravlje i sektora, ali smo sa mjerama bez presedana jedini u Europi očuvali cijeli taj sektor i kad govorimo, kolegica ranije spomenula, da će se vlada ili ministarstvo uključiti, ono što se zaboravlja, dakle da smo mi jedini kao zemlja imali tako snažne set mjera u kojem smo cijeli sektor zadržali iznad vode, nijedno radno mjesto nije izgubljeno u turizmu, mi smo plaćali i čak evo konkretno i ugostiteljima, svima ostalima da zapošljavaju ljude koji su bez posla isplaćivali plaću cijelo vrijeme covida. I što se dogodilo? Mi smo uspjeli u trenutku kad se otvorilo sve. Niko od njih nije propao, dakle ljudi su samo otvorili vrata, počeli raditi. Imali su ljude, imali su sve. Drugi nisu. U drugim zemljama ste imali godinama posljedice toga jer su im otišli radnici. Otišli su u neke druge djelatnosti, avioindustrija se tek prošle godine. Aerodromi su najbolji. I danas se bore s time, recimo, ali u volumenu su se vratili, ali operativno još nisu u vidu funkcioniranja. Dakle, mi smo sačuvali cijeli sektor. Nakon toga smo druga kriza koja je kao posljedica geopolitičkih okolnosti, energetska kriza, dakle poduzetnici u Hrvatskoj i naši građani, ali poduzetnici također nisu osjetili energetsku krizu. Energetska kriza ruši gospodarstvo diljem Europe posljednje 3 godine. Pogledajte rezultate gospodarske svugdje po Europi. Kod nas to nije tema, ljudi uopće nisu svjesni. Zašto? Zato što smo subvencionirali cijene tih energenata i na taj način opet čuvali sektor. Dakle, mi smo kroz, koliko već krugova mjera, 8,5 milijardi otprilike eura uložili u te mjere očuvanja konkurentnosti hrvatskog gospodarstva. Kao posljedica smo dobili to da smo zadnje 3 godine, ako maknemo Maltu i Cipar, zemlja sa najvećim rastom gospodarstva u EU i to je dobro. I kažem, rezultati su dobri poslovni i možemo, mislim da u nekom trenutku u retrospektivi za 5 godina ili 10 ćemo gledati na ove godine kao zlatne godine hrvatskog turizma u svakom mogućem smislu, koliko god to možda neko u ovom trenutku ne doživljava, ali to će biti tako. I s druge strane,
sada moramo biti svjesni da moramo napraviti jedan snažan zaokret, svi skupa, opet kažem, ne izdvajam tu ni ugostitelje, ni bilo koga individualno, nego sve naše djelatnosti, zato što sada posljedica svega ovoga što se trenutno u svijetu događa, nam apsolutno ne ide u prilog. Ne ide u prilog ne samo nama, nego i drugim zemljama, recimo našim direktnim konkurentima na razini Europe i svijeta, ali prvenstveno Europe i Mediterana, kao nama našim direktnim konkurentima. I bez obzira koliko mi sada smatrali da smo bili dobri ili da nismo bili dobri, morat ćemo se puno više potruditi i puno biti kvalitetniji da bi zadržali rezultate koje imamo sad. I da bi ovu razinu cijena opravdali. Tako je, da bi ovu razinu cijena opravdali, da. Ma evo, ja bih se htjela samo nadovezati na ove marže. Dakle, svaki ima neki svoj izvor podataka i obrađuje ih valjda nekakvom metodologijom, možda to nije... Vlada ima ružičasto očale uvijek. Pa nije da ima ružičaste, nego evo, može nekakav drugačiji pristup. U svakom slučaju, u ugostiteljstvu u sektoru 56, dakle, usluživanje jela i pića, tu je 11%, nadam se da neće pasti ispod 10 i tu je profitabilnost manja. U hoteljerstvu je ona 38, 40, 29, kako koji hotelski lanac je podnio izvješće. Sad, je li možda vi to gledate horizontalno na cijeli sektor ili ja sad govorim o restoranima i o kafićima. I niti jednom nisam sporila ni u ime sektora, ni u vlastito ime da vlada nije nešto napravila. Dapače, 100 puta smo rekli da nije bilo onog dijaloga kojeg smo imali, pa na dnevnoj bazi smo se čuli kako ovu mjeru napraviti, je li primjenjiva u praksi, ako to napravimo, hoćemo li imati gosta, nećemo i super se to odradilo. Ali mislim da bi se to trebalo ponoviti sad za ovu budućnost. Evo upravo to, ja ovim putem isto mogu reći, ja ne znam ni jednu zemlju u Europi, a ni u svijetu, da se sektor turistički sastaje 2 puta godišnje na način da imate predstavnike i hotelijera i agencija i prijevoznika i restorana i da s druge strane stola sjedi cijela vlada, dakle svi resorni ministri i da se otvoreno, ministri i vlada daju svoj izvještaj, mi podnesemo svoj nekakav izvještaj i otvoreno razgovaramo i pointiramo pitanje onom ministru koga se to tiče i neke stvari se rješavaju. Svaki taj sastanak, imamo ga 2 puta godišnje, to je sad Vijeće za upravljanje strategijom razvoja turizma, svaki taj sastanak, problem koji iznesemo na početku godine, već bude riješen do idućeg sastanka. Evo, konkretni primjer, kad smo sjedili u nacionalnoj knjižnici, to je bilo mislim na početkom drugog mjeseca. 4.2. Znači sad isto je bilo govora o cijenama, ta porezna politika je sad takva kakva je, toga smo svjesni. Ja sam pitala ministra financija, kad imamo trenutak da imamo goste, da su tu, da žele ostati pola sata duže, dajte nam priliku da sami promijenimo radno vrijeme, da možemo taj račun fiskalizirati i pola sata i sat nakon radnog vremena, jer je sad, dakle, to je jedna banalnost koja može znači za prihod jako puno i da gost na kraju kraja bude zadovoljan, ne da mu kažete, znate, ja vam moram zaključiti blagajnu, pa vas molim da ne popijete još jednu bocu vina, a njemu je baš dobro i odlučio je potrošiti novce. Samo nam dajte priliku da to ponovo možemo mi raditi, a ne 24 sata unaprijed knjigovođa. I to se sad promijenilo. Znači, to su neke rafinirane sitnice koje itekako znače. Nikad to niko nije sporio, ali sad isto tako imamo situaciju da moramo otvoreno razgovarati. Cijelo vrijeme sa stola vlade dobivamo input da moramo smanjiti cijene, da bismo trebali, jer oni imaju nekakva izvješća, na kraju krajeva vode vanjsku politiku, tu su, vide što se govori, što se priča, sudjeluju u nekim razgovorima u kojima mi ne možemo sudjelovati. Zato služe sastanci da mi to prenesemo na sektor. A s druge strane smo mi ti koji stalno mora vlada riješiti porez, mora vlada riješiti avione, treba neke stvari, ali i ti ako si ugostitelj moraš naći načina kako zadržati goste i kako dobiti svog gosta od kojega ćeš, ako se ovaj scenarij realizira, na kraju krajeva imat ćeš jedino Hrvate od kojih će živjeti. Neće do toga doći, ali i dakle upravo to hoću reći, moramo i sad na takav način razgovarati i ja sam i dalje optimist da ćemo to sve riješiti jer niko ni nema takve startne pozicije koje mi imamo u smislu komunikacije. Dobro, ali mi smo prvi put u ovoj sezoni imali i taj pritisak stranih medija koji su počeli pričati i to austrijski, njemački koji su počeli pričati o skupoj Hrvatskoj. To vam je u principu jedna od ovih stvari o kojoj ću govoriti, dakle, ali jedna od stvari koja je jako bitno i sa ciljem utjecaja promjene strukture gostiju u različitim državama. Naime, nama su Njemci otvoreno to čak i priznali, rekli, dakle, njihova službena politika je
dakle od strane recimo njihovog ministarstva turizma ili organizacije koje brinu za turizam i onda njihovoga pandama naše Hrvatske turističke zajednice, njima je apsolutni cilj zadržati svoje državljane u svojoj zemlji. I oni su dali, uvjetno rečeno, signalni nalog svima u tom sustavu da realno prikažu stanje u drugim zemljama, a to konkretno znači dakle, da nađu načina da pričaju između ostaloga i negativno ne samo u Hrvatskoj, nego u svim destinacijama gdje u velikoj mjeri njihov broj gostiju odlazi sa ciljem, između ostaloga, da se te goste zadrži u vlastitoj zemlji. I po prvi puta u prosjek negdje, u Njemačka, ja mislim nešto čak iznad 30%, ali u prosjek čak ovih evropskih zemalja snažnih koji su prisutni po broju putovanja u turističkom smislu izvan vlastite zemlje, sad je prosjek već 30%, dakle, da državljani u vlastitim zemljama stoje za turističke boravke, a ne idu u druge zemlje. Dakle, to je jedan vrlo svjestan napor i zato se fabricira, zato vi u stranim medijima čitate o cvjetanju mora, o morskim pasima, o kuglici sladoleda koja košta 50 eura i tako te stvari. Dakle, kroz preuveličavanje, kroz jednu negativnu prizmu svega, mislim, mi to pratimo jako puno, ali i ono što je problem, mi ne možemo direktno odvratiti. Naši budžeti za promociju su, pogotovo u odnosu na ove velike, zanemarivi. Jel? Dakle, vi tu jednu negativnu kampanju koju vi pustite vanka, vi nju ne možete demantirati, uvjetno rečeno, nego se možete samo baviti adekvatno svojom promocijom i svem onome što jest. Tako da automatski smo u nekakvoj obrambenoj poziciji što se toga tiče. I naravno cijene su sad došle idealne. Zašto su došle idealne? Zato što, vidite, cijene su rasle diljem Europe. To nije tajna. Jel? Svugdje postoje izazovi koji su vezani za cijene, međutim, ono što je činjenica, to su službeni podaci po Eurostatu na Vijeću za upravljanje održivim turizmom u veljači prošle godine o kojoj smo malo prije razgovarali, ja sam te podatke i prezentirao. Dakle, činjenica je da smo mi u malo manje od 2 godine da su nam cijene narasle za 50%. E sad, jedan dio toga je sigurno i opravdan i mi smo jako puno konačnici ulagali u kvalitetu i podizanje standarda smještaja ugostiteljskih objekata i tako dalje. Međutim, sigurno da jedan dio toga i nije. I sad, bez obzira da li je to povećanje opravdano ili ne, vi ste stvorili sebi jednu reputaciju da ste strahovito poskupili. Htjeli ili ne. Jel? I vi kad dođete u trenutak u marketinškom smislu da se morate boriti sa percepcijom, onda automatski igrate obranu. Jednostavno, ne idu vam okolnosti u prilog. I mi smo stvorili tu reputaciju. Htjeli, ne htjeli, mislim, toga moramo biti svjesni. Dakle, posljedica toga najkonkretnije i najdirektnije moguće je već, dakle, manjak turističkog prometa u 7. i 8. mjesecu ove godine za neki otprilike 1%. Jer u mjesecima kada generiramo najveće prihode, imamo najviše cijene. Tako je. I ukoliko mi tu cjenovnu konkurentnost ne podignemo, a to između ostaloga znači i korigiranje cijena, vrlo jasno govorim i konkretno, taj će se trend nastaviti. I onda će ovo o čemu govori sada Jelena, o ovim uvjetno rečeno negativnostima i utjecajima negativna poslovanja biti još veći. Dakle, moramo sada biti svjesni da moramo napraviti iskorake na svaki mogući način, a to znači ne samo ugostitelji, nego svi naši trgovci, proizvođači, dobavljači, logistika, distribucija, svi koji su u tom lancu moraju biti svjesni da mi moramo napraviti iskorak. U tom cijelom lancu o kojem ja govorim imate jako puno, ako govorimo o trgovini, ovih stranih trgovačkih lanaca i tako dalje, nisu oni pretjerano zainteresirani za Hrvatsku u tom smislu, kakva će biti šira posljedica na gospodarstvo ili tako dalje. Njih zanimaju njihove vlastite poslovanje, bilance i tako dalje. Ali zato svi koji s njima surađuju, svi koji s njima rade, svi koji su vezani na njih, na taj lanac, u bilo kojem smislu, pa do samoga kraja moraju utjecati i moramo razgovarati i moramo tražiti načina da se prilagodimo okolnostima. A evo, sad ću vam vrlo kratko reći što to znači, kakve su te okolnosti. Dakle, Europa je uvijek bila broj 1 turistička destinacija u svijetu. Europa kao takva najdominantnije turističko tržište i onda naravno zemlje unutar Europe. Sad, Europa raste najmanjim stopama rasta u odnosu na recimo neke druge destinacije u svijetu kao što je Bliski istok, kao što je Azija, kao što su Amerike i tako. Dakle, Europa kao destinacija je jedan način malo gubi neku svoju poziciju. I dalje je ona u apsolutnim brojkama neprikosnovena, ili što se tiče možda nekih drugih ovih destinacija, ali činjenica je da je trend takav. S druge strane, gospodarska situacija u Europi vam je takva da
veliki dio Europe vam je u stagnaciji, neki su u recesiji. Ako pogledamo prosjek negdje otprilike 0,2% rasta, Hrvatska je posljednje 3 godine sami lider u gospodarskom rastu, ostatak Europe nije. Europu je jako pogodila energetska kriza. Nas energetska kriza nije pogodila. U Europi je značajno pao dohodak. Njemačka kao naše najdominantnije tržište u kojem mi realiziramo čak 25% turističkog prometa je, kako sami priznaju, u strukturnoj krizi. Strukturna kriza sama po sebi znači nije problem koji će se riješiti u godinu dana. Ovo je nešto što nam je izazov za 5 do 10 godina. Jel? Imate trenutno situaciju da imamo ove carinske i ratove tarifa i tako dalje. Procjena je, dakle, relevantnih institucija da će ovo što se sada događa sa carinama utjecati negativno na gospodarstvo Europe, eurozone otprilike od 0,2 do 0,5%. Jer, dakle, dodatno smanji konkurentnost i imate situaciju u kojoj se pokazuje po relevantnim istraživanjima koje su provela, dakle, Europska putnička komisija, to su ova prva istraživanja koje sada izlaze za sljedeću godinu. Oni su proveli to za područje Europe, za područje long haul tržišta, recimo konkretno za nas bitno Amerika, jel? I eventualno istraživanje koje je provela Udruženje turističkih agencija u Ujedinjenom Kraljevstvu, u Britaniji, gdje smo bili nedavno na sajmu. Dakle, trendovi su takvi da budžeti za putovanje sljedeće godine su manji. Trend je takav da se smanjuje broj putovanja, nekoga koji je putovao 2 ili 3 puta, sada će vjerojatno putovati 1 ili 2 puta manje. Isto tako, budžet po putniku se smanjuje i isto tako isključivo se destinacija bira po cijeni, odnosno cijene i kvalitete. Dakle, gost će hladne glave pogledati neku ponudu u Hrvatskoj, u Italiji, u Španjolskoj, Turska, tako je, i Egipat, Turska, tako je, svugdje, tako je, i Albanija i tako dalje. Dakle, imate cijeli niz tržišta koji su sada cjenovno od nas konkurentni u cijenama, barem ne nužno usluzi, ali u cijenama. Jel? I isto tako trendovi pokazuju, i to je jako sad bitno i volio bi da svi ovo jako dobro poslušaju. Dakle, snažan trend manjka interesa putovanja u mjesecu srpnju i kolovozu, posebno u mjesecu srpnju. Jer na način, a to su cijene kao jedan najdominantniji razlog, drugo su klimatske promjene koje se događaju i općenito promjena navika gostiju koji jednostavno traže da putuju u destinacije koje su manje popularne i manje popunjene, jel? I svi traže nekakvu vrstu manje razvijenih turističkih destinacija. Manju gužu, tako je. A posebno, evo, recimo, zanimljiv podatak, dakle, nama je Ujedinjeno Kraljevstvo 5. najvažnije tržište, strano tržište, i tamo je od 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10. mjeseca, mjesec u kojem je najmanji interes za putovanje, 7. Dakle, nedvojbeno je da i 7. mjesec postaje jako težak za popuniti prodat. Tako da, trebamo ići sa paketima snažnima u glavnom dijelu sezone. Dakle, nije više samo jaki fokus pokušao prodati one mjesece koji su prije bili manje popularni. Sada manje popularni postaje glavni dio turističke godine. Jel? Znači, to su nam okolnosti u kojoj mi funkcioniramo. Dakle, gospodarstvo manje, prihodi, raspoloživ dohodak ljudi koji će putovati manji, trend putovanja manji, manje se zadržavaju u destinaciji. Dakle, nedvojbeno je da se smanjuje broj noćenja, a eventualno raste broj dolazaka. To je trend koji mi u Hrvatskoj već sad imamo 3 godine, dakle nije ništa novo. I sve to skupa upućuje na to da ukoliko mi cjenovno ne pokažemo, mi smo i dalje vrlo povoljni, mi smo i dalje hit, dođite kod nas, oni će otići. A da nam ne govorim da mi smo lijepi, divni, krasni smo, imamo stvarno nevjerojatnu prirodnu kulturnu baštinu, a nismo jedini. Ima Italija, ima i Španjolska, ima i Grčka. Svi oni imaju određene prednosti. Dakle, nismo jedini, nismo sami. Za vrijeme covida gosti, ako su htjeli toplo europsko more koje je bilo otvoreno, dobru destinaciju, a nisu mogli nigdje drugo otići, onda su morali doći kod nas. Sada ne moraju, i svi su se drugi potrudili. A isto tako, diljem svijeta, zahvaljujući ovoj 4. industrijskoj revoluciji, digitalizaciji i svemu, društvenim mrežama, su došli do situacija da se razvijaju neke manje destinacije koje prije nikad nisu bile turistički relevantne. A kako se mijenja trend ljudi da žele putovati u takve destinacije, onda imate jedan dio gostiju koji odlazi u te destinacije. Nisu to neke velike brojke, kao što su kod nas ili slično, ali svak od njih uzme jedan dio kolačića i kad se to sve skupa pomnoži i poveže, biće minus u nas. Dolazite u situaciju da morate se potruditi. Vi ste me pitali kako će nam brzo proći, 45 minuta prošlo je. Tako da ja moram odjaviti ovaj dio koji ide na televiziju. Ovo radimo u suradnji sa
Novim listom, Glasom Istre, Glasom Slavonije, Zadarskim listom, pa ćete još izaći ko intervju, moće vas čitati kao prilog u subotom, a dolje u Dalmaciji će biti na Dalmatinskom portalu, tako da će vas oboje vidjeti, u Splitu će vas sigurno, a idemo i na TV Dalmaciju, TV Jadran, tako da i još 6 drugih lokalnih televizija. Mi smo na kraju ove špice, tema je vrlo zanimljiva, pa ćemo opet u ovom drugom dijelu opet morate skrcati možda one najbolje dijelove, ali to je nama paše. Dođite, skenirajte pametnim telefonom, kamerom telefona, ovaj QR kod koji vidite, preplatite se na naš YouTube kanal i gledajte nas u ovom drugom dijelu koji, kažem, već zadnjih par puta se ispostavilo da će biti puno opuštenije, jer kao riješili smo obavezu, pa onda bude, počnu pričati svašta, a mi se vidimo u subotu u 10. Obično sad na početku ovog drugog dijela pričamo malo o našim gostima. Sve dodatne informacije otkrite na našem blogu, tako da opet sa kamerom pametnog telefona skenirate ovaj QR kod na ekranu gdje piše više o gostima. Jelena Tabak, poznato lice zadnjih od korone, je li tako? Lice krize. Lice krize, ali da li imamo kolege u goste ili daju povjerenje? Znači, očigledno ste dobro radili, nije bilo samo krizno komuniciranje, nego trebalo i naučiti se na to dnevno nastupati u medijima. Evo možda jedan odgovor na pitanje, prije što kažete kako se postaje stručnjak za nešto? Na vašem vlastnom iskustvu? Evo, meni je bilo lako zato što radim u sektoru, znaš što se događa i komunicirati ono što se događa bez straha i to je to. Ali morali ste isto preći tu barijeru javnog nastupa da ukratko kažete što je bitno, ali tako? Je, pa evo, nakon više puta steknete treningu, steknete utakmice u nogama i ja to i primijetim na sebi čim nema neko vrijeme, čim nema izjava neko vrijeme, kad dođe nekakav live, ne bude to, voljela bi ponoviti. Znači vježba radi savršeno. Evo vidite što vježba čini. Bilo mi je to pitanje kako neko postane stručnjak. Jedna od bitnih stvari... Dobro, moraš imati malo i talenta, moraš znati što govoriš, baratati podacima, ne bojati se i znati što naglasiti kad naučiš kako funkcionira live, što će se čuti, što će se... koja će poruka ostati. I jedna druga stvar koja svima naglašava, dostupnost. Jel tako to zahtjeva jako puno, ponoć podne dođeš... I onda, jer to je najteži dio. Neko je manje, neko je više dostupan, kaže zašto njega stalno zovu. Ali neko se stalno odaziva na takav. Dobro, bilo je stvarno vrijeme tako, evo i sada je treba neke poruke stvarno, trebaju ostati, trebaju se primiti i onda napraviti, date sve od sebe. Da se čujete i da se nešto promijeni. Tako. Velika mi je stvar za oboje da ste studirali vanka ili studirate vanka, znači doktorirate. Znači Dujkin dvor, što je Dujkin dvor? To je mala obiteljska konoba u centru Splita, u najmu, dakle zadnjih 12 godina funkcionira, radimo cijele godine, imamo jako puno naših gostiju i u stvari vrlo lako iz prve ruke mogu primijetiti kretnje na tržištu i znam što je problem, što nije. Tako da voljela bih da stvarno svi kad kažem kakva situacija jest, da znaju da je to činjenično stanje. Dakle, Dujkin dvor, završila sam inače engleski i talijanski jezik, radim kao sudski tumač i prevoditelj, to mi je druga djelatnost koju sam odvojila u drugu firmu upravo u covidu, bojeći se da bi možda ovo sve moglo otići nekim krivim putem. Tu je onda opet taj posao malo narastao. U međuvremenu sam završila još jedan fakultet u Americi, forenzička lingvistika. Što bi to bilo? Forenzička lingvistika? To je analiza autorstva, dakle anonimne prijetnje, govori mržnje, analiza stila jezika, dakle nije bitno je li pisano rukom, dapače, sad se sve piše putem kompjutera, može se uočiti koji je tekst generiran, koji je pisala neka osoba, ako imate njegov ili njen korpus od prije. Mogu se, svi mi imamo neke svoje specifičnosti, svi ponavljamo neke greške, opet to treba upratiti jer sad diakronitski u vremenu, jer se jezik mijenja, ovisno o tome kako vam se mijenja vaš život, ali sve se može upratiti. To je ono što je zanimljivo. Imate posao na sudu oko toga? To u Hrvatskoj još nije implementirano. Ja sam to vidjela jednu odličnu priliku na tržištu. Školovala sam se u Americi, a sad sam na doktoratu u Zagrebu. Upravo iz tog područja i profesori na lingvistici su oduševljeni u stvari time da bi se neko time volio baviti u praksi, a ne samo na akademiji. Najveći svjetski institut je u Ujedinjenom Kraljevstvu u Birminghamu, to je svjetski poznati institut forenzičke lingvistike. Vidjet ćemo, radim plan B, s obzirom da ne vidim priliku za širenje u turizmu i nije takva situacija, a u nekim godinama sam gdje trebam širi poslovanje, pa sam odabrala drugu djelatnost.
Evo, to možda Biće može vrlo- najbolje pokazati oprez koji postoji, a postoji. Ima nas puno i ovo što je ministar rekao, ja to nisam stigla iskomentirati, sve se više objekata otvara i svi misle da su tu neki veliki novci, ali ja ću to potvrditi, a to možete vi potvrditi. Vi vidite koliko se na godišnjoj bazi restorana, kafića otvori pa se zatvore i koliko njih u stvari preživi, jer misli da tu ima nešto puno profitabilnosti, a onaj ko radi kako treba i ko ne mulja, neće govoriti o nekakvim velikim profitima, nego sve što imate ćete uložiti dalje u rast kvalitete ili ćete ovako uložiti u neku drugu djelatnost ili otvaraju, vrlo često se i to događa, da u ugostiteljske objekte u stvari otvaraju firme, poduzetnici kojima to nije core business, koji nekakav priliv dobiti u stvari, ajmo, idemo otvoriti restoran pa ćemo vidjeti kako to Ali ne funkcionira. možeš- Nije razlog toliki uspjeh sektora da su se svi pomamili otvarati. Ali Ima tu moje više iskustvo je stvari. da u principu koji u svakom biznisu, ako ne sjediš tu, ne može Je. rast biznis. Je. Težak posao. Tonči Glavina, Težak posao. znači Evo, što ne znamo o Tončiju. Ali samo da kažem na ovo, Jelena je tu u potpunosti u pravu. Posao u turizmu općenito u širem smislu je težak posao. Niko ne zna koliko je u turizmu teško, ko se turizmom nije bavio i ko se turizmom ne bavi. Tako da za ozbiljan rezultat jako težak posao. To je industrija koja ne poznaje ni petka ni svetka, Tako je. u kojoj tvoje privatno vrijeme i nekakav organizirani život ne postoji i ko je spreman tako raditi, tamo se posveti, taj ostvari rezultat i taj zaslužuje sve benefite koji s time dolaze. Jel? A oni koji to rade drugačije i to, tu onda ima sve. Ali jedan takav rad u stvari zaslužuje veliku profitabilnost, tu je veliki rizik i trebao bi imati profit da si miran ako već u ponoć, podne te zovu, pucaju ljudi, pucaju cijevi, već sve što se događa u tom sektoru, trebalo bi u stvari od toga moći lijepo živjeti. Tako Svi da- zajedno, ne svi, znači ne samo vi kao vlasnici, nego i zaposlenici. Ne? Pa evo, svi. sad moji zaposlenici idu na godišnji sad na Bali, prije toga su bili na kruzer. Mogu reći da sam ponosna. To čestitam, super, možemo doći Je, i raditi. zato smo Možemo i za- doći raditi. Može slobodno i zato imamo kolektivni jer njih troje ide sad u veljači na Bali, pa onda smo rekli ajde 2 tjedna ćemo to su zatvoriti. 2 tjedna Onako zatvoreni, a je, je. jer mi počnemo s godišnjim odmorima od 11. mjesec do pola 12. i onda od pola 1. do tamo do kraja ožujka, ali opet ne možete izvrtiti sve ljude da, a i na kraju krajeva ljudi zaslužuju imati bar 2 tjedna odjednom za odmorice. Znači, američki student, ajmo za tebe, što ljudi ne znaju. Znači, što, Da, je. ti reci, neću ja, odnosno vi recite. Pa Sam da, opušteni dio, sam brzo ti odmah. Da, proveo skoro 10 godina u Americi sve skupa. Otišao u četvrti srednje, završio fakultet, magistrirao, radio za fakultet, radio u privatnom sektoru nakon fakulteta i bavio se sportom, sveučilišnim sportom. U sklopu Koji? studiranja. To je kombinacija zanimljiva. Američki nogomet i tenis. Eto. Ok, dobro. Ali u američki nogomet sam letio skroz slučajno jer sam imao neku pozadinu ovako, u nogometu, ali to je bila ona pozicija kiker, naša što je ispucao. Ispucao loptu. Tako da, fizički sam izgledao da bi mogao primiti udarac, jeli? I onda naš glavni kiker se ozlijedio. I onda je trener mene vidio, kaže, bil ti došao proba, treba na 2 tjedna bypass dok se on vrati, jel? I onda sam došao i bypassirao to i onda je ostao kao nakon što se on i vratio i tako. Ali uglavnom proveo vanka dosta, imam taj i obrazovanje i jako veliki dio tog životnog iskustva poslovnog iz Amerike, pogotovo ja sam diplomirao marketing, magistrirao izvršni menadžment, upravljanje, strateško planiranje i tako dalje, ali ja bi se usudio reći ovako da su u marketingu konkretno Amerikanci stvarno svjetski vrh. Jeli? I to je bilo dosta interesantno, jako dobro iskustvo. Uvjetno rečeno stvarno učiš od najboljih. Tako da i vratio se onda u Hrvatsku nakon 10 godina vani. Otprilike negdje je to bilo krajem u drugom dijelu 2027. godine i tad u poduzetništvu, u turizmu, sa obitelji, sa firmom koju smo mi stvorili prije, koja je krenula sezonski, a postala ozbiljna firma za jedan specijalizirani oblik turizma i tako je onda tek 2017. otišao u politiku. Dobro, ali to je sad već puno, 8 godina. Je.
Znači prvo kao Državni državni tajnik tajnik, i dva sada kao ministar. I cijelo vrijeme u ovom ministarstvu. evo, tako. A Znači- bio je predsjednik udruge ugostitelja. Bio sam i Tako, predsjednik a i to suosnivač, morate, da, i je, suosnivač. kako ne, Tako, suosnivač ako jedne, je Hiko razumije, A imaš ministar vezu, imaš Glavina- vezu. da, sa pokojnim Mirom Bogdanovićem, vrlo poznatim hrvatskim kuharom bitan detalj. i promotorom hrvatskog turizma, ugostiteljstva, gastronomije. Da, 2000 i ja mislim baš tako 8-9 I zna koliko je smo to teško. započeli. Da, i bavio sam se naravno tim poslom u ugostiteljstvu u sklopu hotelijerstva i znam stvarno koliko je to teško i koliko je tu potrebno rada i tada u ona vremena je bilo još i puno teže nego što je sad. Da. Koliko god je danas teško, tad je bilo puno teže. A kako je bila sezona u smještaju? Vašem, obiteljskom? Ma dobro, ne volim na tome baš puno govoriti jer onda se stavlja neki fokus na mene. Bila je dobro. Supruga se Čisto mi je bavi uvod, i dobro na to. ne, čisto mi je kao uvod u jednu temu. Mislim da trebamo još obraditi radnu snagu, to nam je veliki izazov, tako? I općenito tu neku strategiju, neku poslati poruku ljudima. Mislim da mi je poslao čovjek da je u nekakvih 18 mjeseci, nešto krivo reći, ali u svakom slučaju u godinu i pol dana broj registriranih vila za odmor u Istri otišao sa 1900 na 4,5, ovako nešto. I oni su izračunali kao treba nam 30% više gostiju da bi se to popunjalo. A toga raz smo rekli 1% ako je. I tim ljudima pa treba... čak i ne, ako ćete gledati ovu godinu, dakle, ove brojke koje sam govorio ukupno. Dakle, hoteli su rasli u turističkom prometu 2,4%. Kampovi su rasli 2,2%. Obiteljski smještaj nije rastao uopće. On je zadržao iste brojke od prošle godine. Dakle, ukupne brojke da smo veći, ali evo konkretno u toj strukturi smještaja, dakle, što opet pokazuje da i tu vlada jedna uvjetno rečeno stagnacija, odnosno dobra je stvar zasićenje, da je, tako je, zasićenje. ali s tom vrstom usluge. Jel? Mislim, to je kombinacija svega. Ostaćemo mi tu konkurentni i radimo sve da mi tu budemo i dalje konkurentni, ali hoću reći, nema tako nekog ogromnog skoka koji ljudi misle da postoji. Ali neće se moći svaki apartman popuniti očekivano, neće se svaka vila moći iznajmiti. Mislim, to mora biti poruka ljudima tako da smo došli do limita ovog nosivoga što se tiče brojke. I ne samo to, nego vi danas, evo, uzmite 5 minuta, vaš pametni telefon, vi možete vidjeti gdje god hoćete u svijetu, bilo koju vrstu smještaja usporediti, imate recenzije, imate cijene, vi donesete odluku ovako koja je vrlo utemeljena, vrlo jasna, nema nagađanja, nema svega, onaj koji je dobar, ide gore, taj radi, dakle, ovi što rade, vi ste rekli tu jednu stvar, što je činjenica da imamo strahovitu hiperinflaciju na strani ponude. Ali vas uvjeravam da i u obiteljskom smještaju, onaj ko trudi se, ko radi, ko ulaže u kvalitetu, ko ima dobar feedback, ko ima dobre cijene, taj radi svake godine sve bolje. Pravi domaćin, ja mislim nikad neće imati problem. Pravi domaćin, u smislu kategorija domaćina. Ali tako je u ugostiteljstvu. Tako je ugostiteljstvo, isto kod drži. Tu ću imati jednu usporedu, ako stignemo sa Sicilijom, bio sam Sicilija, Pulja, tu sam se ugodno iznenadio da oni su ono što smo mi bili nekad i tu je ta konkurencija koju uopće nismo svjesni i po cijenama i okusima. Dobro, i domaćim proizvodima. Mi moramo svoju proizvodnju hrane nešto s njom napraviti pod hitno. A pa evo, možemo samo reći taj dio, ali tako mi masovno uvozimo, tako da je pitanje gdje ćeš osjetiti to na domaću rajčicu, domaću pomidoru. Puno kraći nego nama, tako da mi imamo domaće hrane, nešto, ali nemamo za uslužiti ovoliki broj gostiju koje uslužujemo i tu će se probirati objekti. I on dolazi po toj okus, ako će ga platiti, on će ga platiti više ako će ga osjetiti, ali ako će dobiti ja sam se uvijek smio, mislim, vice kako Hrvati isto proizvode, ali koji naši Hrvati iz one Južne Amerike kad nam dođu one zaliđene lignje, sve su naša prezimena na onim škatulama što dolaze duboko smrznuta lignja. Dobro, mi smo Južnu Ameriku naučili kako se riba. Kako se vata riba i to su sve naši iseljenici. Ali to je dio ponude, ali dio isto mora biti naš autohton. Treba biti tu jednostavno, svi moraju znati da. Ali evo, sad će nam možda to vjerojatno, nevjerojatno, nego sigurno sam da puno gostitelja to ni ne zna. Sad nam se mijenja ovaj HASAP pravilnik, on upravo ide tome u prilog da u stvari radite sa sezonskim namirnicama, htjeli ili ne htjeli. Ima jedan detalj koji je sad uveden u pravilnik i nadzor će stupiti na snagu 1.9.2026. Dakle, ajmo reći ovu sezonu još možete vježbati, ali onda više nema zezanja, to će nam povećati opet troškove poslovanja. Ne znam koliko uopće ljudi zna, vi morate, mislim jasno je svima da vi kad kuhate, vi ćete šalšu napraviti malo veće količine šalša, a ne ide van u sve. Ide van u brujet, ide van u neko ko radi buzaru na crveno. To je temeljac. I vi nju skuhate, vi nju šokirate, pripremite. Vi sad morate imati laboratorijsku verifikaciju roka trajanja.
Dakle, morate zvati Zavod za javno zdravstvo i oni vam moraju doći napraviti kontrolu. Rećete ja kuham šalšu, reće vam ok, pripremite mi 10 uzoraka i ona će vam reći minus 18, minus 21, koliko vam je frižider, je li vam to može trajati u frižideru 5 dana, 7 dana, 3 dana ili 14 dana. I onda s tim datumom nakon toga više ne možete imati to u pripremi, odnosno moći ćete imati samo ako napravite dodatnu verifikaciju roka trajanja. To su sad nekakvi tehnološki procesi koji vi ste rekli da je ugostiteljima prije bilo lakše, bilo teže. U neku ruku je, pogotovo marketinški, nije Hrvatska bila toliko lansirana, nije bilo prometa, ali vi sad, dakle, ugostitelj koji je primarna osoba koja želi ugostiti čovjeka, malo s njim popričati, reći mame vidi ovu, probaj ovu rakiju, imam ti smoku, imam ti domaće. To je ono što gost želi i to više ne možete, ne smijete uopće reći da to radi vaša žena i da će on sad probati baš ono što ste vi doma napravili. To ne smijete, to je protuzakonito, morate imati deklaraciju, vi niste proizvođač, ne možete ribu sami kupiti ako niste prvokupnik od ribara, pa morate biti upisani u registar Ministarstva poljoprivrede, a to je opet papirologija koju neki i ne žele i ne mogu i ne znaju i to im je komplicirano, a u stvari puno nam se administrativno posao zakomplicirao. Marketing ste spomenuli, mi uopće nemamo kulturu marketinga, vi biste u stvari od profita morali odmah jedan dio, ako ne i pola, ostaviti samo za marketing. Amerikanci su na tome napravili svaku priču, mi to još nemamo niti u pelenama, što se kaže. Morate imati samo jednu osobu da vam vodi te mreže. Toliko ima puno radnih mjesta u ugostiteljstvu kojih prije nije bilo, koji vam podižu operativni trošak poslovanja, da vi u stvari birate hoćete li uložiti u novi pohabani namještaj kojeg morate, mislim kad vam prođe protutnja toliki broj ljudi kroz objekt, ili ćete uložiti u edukaciju osoblja, jer rijetko će se ljudi sami educirati i nešto dodatno. Vi ako date bonuse, oni će to, ja to opet mogu razumjeti, imaju djeca ekskurziju, mora promijeniti kući banj, neće uložiti u svoju edukaciju ako vi to ne platite. Tako da je tu sad nekakav nesrazmjer onoga svega što bismo trebali raditi i onoga što želimo gostu dati, a to je ono doživljaj. Evo sad sam izmjestila, ok, kruh se može mjesiti sve, ali evo zato smo i s ministarstvom u komunikaciji za izmjenu pravilnika o kategorizaciji. Mi bismo to voljeli nekako pojednostavniti, da ga uskladimo s tim HASAP-om koji je donešen. Imate 2 kategorije objekata, ovako laički rečeno, oni koji rade kompliciraniju hranu i oni koji rade manje kompliciranu hranu, ali ta sanitarna inspekcija, to je jedino bitno u ugostiteljstvu. Evo vidjeli ste najveće trovanje koje se dogodilo se u stvari u objektu koji ne nudi hranu nego piće. Dakle, jednako je bitno i paziti sljedivosti hrane i pića, a ove sve druge stvari su manje bitne. Vi imate sad konobu gdje će se raditi jedna ili klet neka gdje će se raditi gibanice ili viška pogača i ne možete napraviti slatko jer konoba ne može, mora biti i slastičarnica. Za registrirati slastičarnicu vi morate imati više radnih površina, pa mislim logično je da ćete vi ujutro napraviti te kolače i torte da to bude domaće, pa ćete onda krenuti u pripremu temeljaca ili ćete čistiti ribu i to će sve biti na 2 radne površine koje će se u međuvremenu očistiti. Ne, vama treba dodatna kvadratura ako želite. Evo te stvari bismo stvarno trebali. Tilda radi kolače od 6 do 8 na Lopudu prije doručka i imamo cijeli dan. A ne znam, neću ja ulaziti u to koju Tilda ima registraciju, ali tu ima puno stvari koje se mogu pojednostavniti, a da nam ne rastu troškovi i da dobijemo ono što ja sam uvjerena i ministar želi, da dobijemo onu neku staru sliku kad imate zadovoljnog gosta pa mu doneseš još 2 kapi ulja, pa malo točaj, pa malo evo probaj ovo vino. Ali to je ono što je ugostiteljstvo, a ne sad da se mi moramo svađati s Ministarstvom poljoprivrede da u onoj vitrini gdje vam je riba koja mora prodat, vi na oči morate prodat ribu, da vi morate pisati lot broj. Neću. Neću bar ali to je ta razlika koju sam ja osjetio u Italiji, ta prirodnost i cijene i sirovine koje ali samo Pulja i Sicilija koje nisu... Zato što su opuštenije su isto svi ti pravilnici na snazi, dajte malo opustite taj dio. Oni su EU isto, ali su pustili, ima, ovo što se rekla, kratki i prehrambeni lanac, ako si imaš ne znam koliko ograničenje, lanca, ne plaćaš uopće porez.
Oslobođen si, ne plaćaš Tako porez na je. dobit ako prodaješ susjedu. Kao. To je neka Tako je. logika dole u Puli, u Siciliji su uveli, u regiji, kao unutar regije. Ako prodaješ da Tako nemaš je. za taj dio. Ima i kod nas postoji jedna inicijativa da se napravi ko kupuje od OPG-a, pogotovo kad si manji da imaš prijenos porezne obveze, a sad hoće li to zaživiti, hoće li to samo dodatno zakomplicirati na ovoliki broj izdanih računa, to bi sad trebalo vidjeti, ali postoje načini, ali što će ti način ako nemaš hrane? Ajmo mi za kraj onaj način, ono To je kako najvažnije. čovjek je ključ uspjeha u turizmu, ono što uvijek pričamo, gdje su nam ti čovjeci, gdje su nam ti ljudi, ko nam sad radi u turizmu, kako smo se postavili, mislim, prvo su plaće draže velike, ili tako se plaće nenormalno velike? A je li znanje odgovarajuće? Konstelaciji troškova svakodnevnih za život, jesu li one velike ili smo opet i sa ovim velikim plaćama došli do toga da čovjek na kraju mjeseca krpa kraj s krajem, sad bi se o tome dalo razglavati, ali plaće su rasle. Rasle su na 30% u sektoru i nastojimo pratiti troškove života, da ljudi od toga mogu pristojno živjeti. Ono što smo odlično napravili, to je ova fiskalizacija napojnice, ma koliko to ljudima možda ne bilo drago, to sve ulazi u prihod, imate porijeklo imovine i vidi se u stvari da vi, pogotovo kad je onaj vršni dio prometa, može se jako dobro Ljudi su zaraditi. zaživjelo to? Zaživjelo je i to, na primjer, mi smo, mislim, od toga uzeli najbolje. Nije situacija kao u Americi da radiš na strogom minimalcu i da u stvari imaš sve što dobiješ od te napojnice, nego imaš u startu, imaš pristojnu plaću, ali ono što bi još trebalo u našoj kulturi promijeniti, a to je teško jer to od radnika, vi kad vam neko dođe na razgovor za posao, on želi zagarantiranu plaću koju će dobiti za sve mjesece koje je tu. Trebali bi se u stvari ljudi naučiti da će pregovarati za osnovnu plaću. Ovo sad što ću reći možda ne ide u prilog poduzetnicima, ugostiteljima, ali za budućnost je to svima bitno da dogovaraš osnovicu, a onda sve, je li noćni rad, je li prekovremeni, je li nedjelja, će ti biti koliko ti ispadne. Ja ti ne mogu reći koliko će ti to ispadne. Ali zar nije to prednost kod stranaca? Sad ja sam shvatio, baš iz razgovora s ljudima koji imaju strane radnike, da oni isključivo traže plati me, ali rađu ti koliko treba. Dakle, oni vrlo dobro pregovaraju, kažu ovo je prekovremeno, hoćeš mi to platiti. I čim ti kažeš bit će to plaćeno, on će raditi kad god treba, jer on računa naši ljudima su prekovremeni. Što ću više napraviti. Ja vjerujem da su svima, ali u kulturi, znači oni su došli tu kao raditi na pečalbu, došli su raditi u stranu zemlju da bi zaradili što više i onda umjesto da kao ne želim odmarati nedjelju, nije mi problem raditi, oni im pokazuju taj entuzijazam da bi radili. Ma dobro i naši ljudi rade. Zato kažem, je li ima ta razlika da u tom želi koliko će ko zapet kad je sezona, jer vidim često taj zahtjev, daj mi godišnji, daj mi slobodan dan u sezoni kad je jako teško. Pa u sezoni slobodan dan postoji već godinama i ne možete vi imati čovjeka koji će raditi bez slobodnog dana. U sezoni očekivati da će on biti normalan i kvalitetan prema gostu. Mislim, nakon 3 tjedna će kad vidi gosta zatvorit će vrata. Mislim, to uopće nije, nego je kod stranih radnika, ako mislite na istočne zemlje i ovaj daleki istok, jednostavno je standard njima lošiji, njima su ovdje plaće puno veće nego što ima u svojoj zemlji i to je sve, ali strani radnik je skuplji od vašeg radnika. Ja ne znam kako to ljudi više ne mogu shvatiti. Ti, ako ćeš tom radniku pristupiti normalno i pristojno i da ima normalne pristojne uvjete za život i da ga integriraš u svoj kolektiv, tebi to oduzima i vremena i energije. I još mu plaćaš smještaj i sve. I sve, evo, i to isto malo ugostitelja zna, vi možete plaćati smještaj i vlastitom, odnosno hrvatskom radniku koji nema nekretninu u svome vlasništvu, ako je u najmu, to može biti neoporezivi dio plaće i možete tako pregovarati za nekako povećanje plaće, to može biti poduzetniku lakše jer su davanja na plaću jako visoka i imamo puno tih neoporezivih, to sam počela govoriti, što u startu nije dobro jer u penziji se gledamo se samo ona osnovica, ali to ljudima nije bitno, on samo kaže koliko ja hoću dobiti neto, a kako ćeš ti to osmisliti, to je tvoja stvar. Tako i naši razmišljaju. Nije ali ovo je dobro, znači smještaj umjesto plaće može biti isto kao dio plaće. Želim povećanje plaće, vi ne možete povećati iz produktivnosti ili ne znam, iz one osnovice na koju će ići za tih 200-300 eura davanja ili 500 eura, ali ako ima neko ko je i to iskomunicirate, meni je to neoporezivo, tebi će to ići direktno na plaću, onda je to se može napraviti. Jedni i drugi dobije. Znači puno se stvari napravilo. A kako je generalno pitanje? To smo u ovom našem prvom mandatu, ja mislim da je to bilo 2018. godine promijenili. I puno ljudi to ne zna. I omogućuje da to bude
porez na Neoporezivo. trošak i taj dio i ovaj dio vezano za prehranu. Je, prehrana i zaposlenika. nagrada radniku i Puno- božićnica, ima toga Ne, jako puno puno, toga tako smo da ta napravili. plaća dođe do tog nekog iznosa koji je ok da sve može ići preko računa, da se smanji dio sive ekonomije i to je ok, ali bilo bi još puno i bolje i pravednije da vi dogovorite osnovicu i da onda dogovarate dalje plus i da ta plaća bude varijabilna i da bude onolika koliko je neko stvarno zaradio. Zaradio I to je onda to. i da onda se je to ta nagradi nagrada. bolje Tako konobara, je, a bolje nažalost sad su kuhara. takva su davanja da vi u stvari idete iz obrnutog smjera i gledate na koji način možete olakšati bilanci da bude radnik zadovoljan i da vi uspijete isplatiti Gledate plaću ukupni trošak. Gledate A ukupni. je. Tu je jedan dobar jer je- primjer u Americi, recimo. U Americi je isključivo se rad u ugostiteljstvu, ako govorimo o restauraterstvu, se mjeri na taj način. Dakle, plaća se osnovna satnica, sat. Koliko radiš, toliko si plaćen, ali naravno glavnina prihoda ipak se generira iz jako velikih ovih napojnica. I sad to je nama u našem sektoru i pomoglo recimo da te plaće budu puno veće nego što su bile prije, zato što mi činjenično imamo goste koji nam dolaze iz zemalja u kojem je normalno davati jedan dio napojnice, ili to 5%, 10, 15 ili čak 20 koliko je u Americi i tako dalje. I onda smo napravili ovaj dio u poreznu izmjenu vezano za napojnice i evo stvarno bi, ali imate još uvijek neke ugostitelji koji odbijaju to uvesti. Da, možete pretpostaviti iz kojih razloga. Tako da ja uvijek pitam kad sam u restoranu, daj stavite mi napojnicu na račun da vidim je li imaju i ne, i onda pitam zašto nemate, jer nema opravdanja. U konačnici to je samo prilika da radnik više zaradi. Ne, ja bih vas ispravila. Vi imate opciju ne primat napojnicu, ali Da, najgore je da, ono da. ako kaže ne primam na karticu, ali primam u Da, gotovini. o tome govorim. O tome To govorim. je. O tome To govorim. ima, Da, to da. ima. A Iako to su nije. svi posao automati sad postavljeni, Ma imaju jesu, automatski već su se nabavu. ljudi na to Naravno, navikli naravno. i I sada nemate vi tu- radnici I to je- nudi onaj iznos odmah uračunate, 5%, Ma je. 10%. I imate ovaj dio koji je odbijen, tako da realno neće nikoga ništa više koštati, samo nema gotovine, nema keša, nego je evidentiran promet i moraš to isplatiti radniku. I keš se evidentira isto tako i onda bi bilo sad kad smo došli do toga svega bi bilo bi puno lakše funkcionirati na karticama jer vam ne oduzima vrijeme za zbrajati. Za knjigovodstvo, za I knjigovodstvo. knjigovodstveno, ali jer ima neki koji dalje žele svaki dan dobiti tu napojnicu, pa onda vlasnik mora raditi svaki dan isplatnice ako želi zadržati tog radnika, ako mu je dobar moramo izaći u susrete, to je ono administrativna komplikacija, ali evo tako. Ali se može. Neki su se i požalili djelatnici da ono taj 20% drugog dohotka kao da im je to ono puno, ali ja ću krenuti od onoga što sam rekla, a na kraju dođemo do nekih iznosa da ja ničiji posao ne omalovažavam, ali ono dođete u neku korelaciju liječnika. Znači, Sad- Visina plaće, to je. visina plaće, jako da su jako dobro Ma- plaćeni ljudi ugostitelji. Pa jesu. Evo, ja ću još reći jednu stvar. vjerujem Sjetite da se jesu. prije. Evo, bruto je znači samo prosječna plaća je 1400 eura. Prije je Bruto ili prosječna neto? plaća u Bruto turizmu jedan. bila ispod, i to značajno ispod prosječne plaće Republike Hrvatske. Sad je iznad. Plaće u našem mandatu samo od 2016. plaće u ugostiteljstvu i turizmu su rasle preko 90%. Dakle, plaće su danas u turizmu i to plaće koje su registrirane, evidentirane, dakle, po isplatnim listama, po svemu, puno veće nego što su bile, a onda ako postoji još jedan dio, dakle, koji je u napojnicama išao u gotovini, on nije evidentiran, najčešće nije evidentiran. Da, Tako nije prije moglo biti evidentiran. Ali kako stojimo sad općenito sa stranim radnicima, to bi bilo, evo, pri kraju smo, znači malo o stranim radnicima i zanima me općenito na učinak ovih poreza, što smo bili dugoročni najam, kratkoročni najam. Tu sam čuo da imate neke brojke da ste ih iznosili, znači osjeća se ipak da ljudi, s obzirom da smo došli do zasićenja, da ljudi ipak odlučuju se prebaciti Pa nazad. pazite, mi smo bili svjesni da, dakle, ukoliko nastavimo tim tempom, tu hiperinflacije na strani ponude, da ćemo mi dovesti taj cijeli sektor, dakle, obiteljski smještaj do toga da će za 3 do 5 godina u potpunosti devalvirati. Jer vi ako imate približno isti broj gostiju, a svake godine raste 7-8% broj pružatelja usluga, ne treba biti veliki matematičar za znat da tebi će automatski prihod Kolabirat će tržište. Tako je. A onda što će se dogoditi? Onda ćeš ti boriti cijenama, spustat ćeš cijene. I onda ćeš spuštanjem cijena doći do toga da dolazi postepeno do promjene i strukture gostiju i da to se skupa puno manje vrijedi. Da bi izašli tome u susret, dakle, išli smo snažnom reformom odmah, dakle, u roku 6 mjeseci od formiranja 3. mandata vlade i paket zakona turističke politike, prostorne politike, mi smo svake godine rasli 25.000 kreveta na dan 15.8. otprilike. Svake godine od 2016. godine.
da bi došli do te strukture koja od 2018. godine pada popunjenost po danima. Jel? I onda smo rekli da bi zaštitili to sve skupa i te ljude koji se tim poslom bave danas i da bi stvorili jednu dinamiku, između ostaloga došli smo do toga da stanova za dugoročni najam nije bilo, da se dosta je pala kvaliteta života u destinacijama, u gradovima, posebno u tom dijelu što se tiče stambenih zgrada. Nemaš za radnike smještaja? Tako je, između ostalog. Došli smo sad do toga i to je jako, jako velik rezultat. Dakle, ne samo da ove godine nismo imali rast od 25.000 novih kreveta, nego smo imali čak na dan 15.8. otprilike negdje 2.400 kreveta manje u obiteljskom smještaju, a ono što je sad jako obećavajuće, istodobno, dakle, preko 3.350 poreznih obveznika koji su bili registrirani za kratkoročni najam su za prvih 9 mjeseci ove godine ili djelomično ili potpuno prešli iz kratkoročnog najma u dugoročni najam. Znači ove krevete, uvjetno rečeno što smo izgubili, u kratkoročnom najmu smo dobili u dugoročnom najmu. Imamo povećanje broja ugovora za dugoročni najam za prvih 9 mjeseci iznad 11%. Dakle, to nam pokazuje da je reforma itekako dala rezultata i da je istodobno da smo adresirali ovu temu priuštivog stanovanja i stvorili uvjete i vidjet ćete kako će to sad u godinama koji su ispred nas ići sve više i više. To je jako dobro. I tako da unatoč tome što smo ove godine imali isti broj registriranih noćenja kao i prošle, s obzirom da imamo nešto manji broj kreveta, onda je samim time i popunjenost vrlo malo narasla, ali ipak narasla. Dakle, zaustavili smo te negativne trendove. To je ključ. Ali ovo je poruka, mislim, jako dobra za kraj. Rekli ste 2018, ako se ne varam, da smo već imali pad popunjenosti. Od 2018. Ali evo, dok ne vidimo, to je ono koledenjak. Znači, to je bio početak. Vidimo problem tek sad, ali koliko je trebalo proći 8 godina. Znači, ovo je... I nisu svi sretni s tim. Ali i meni je to razumljivo, zato što ljudi naravno gledaju samo sebe, svoju investiciju, svoj stan i tako dalje. Ali naša odgovornost je prema budućnosti cijelog sektora, prema budućnosti ove naše industrije koju moramo zaštiti, koju moramo graditi na zdravim temeljima, da nam se ne dogodi da nekakvim nekontroliranim događanjima se 3 do 5 godina nama cijela ta priča devalvira i u tom trenutku će biti jako teško promijeniti bilo šta. Evo, radnici se nemaju gdje smjestiti. Ako imamo prazne krevete ili ako imamo cijeli niz tisuće i desetine tisuća kreveta koji su popunjeni samo 60 dana u godinu, pa zar ne bi bilo logično da pogledamo malo da se kroz smještanje i radnika između ostaloga, ali i drugih obitelji svega, da su oni popunjeni 12 mjeseci ili 10 mjeseci, ok, možda zarada neće biti ista kao u kratkoročnom najmu, ali možda će biti veća, zato što generiramo cjelogodišnje korištenje nekretnine. Dakle, sve to skupa mora rezultirati jednim balansom. Ne možemo imati disbalans koji narušava sve. I imamo jako dobre rezultate, sad moramo nastaviti u tom smjeru gurati dalje, jer mi jednostavno moramo imati zdravu, dobro izbalansiranu strukturu ako želimo da nam prihodi po gostu rastu. To je ključna stvar. Ne prihodi samo kao apsolutno iznos, nego prihodi po gostu. Znači moramo se potruditi da stvaramo više dodane vrijednosti, da imamo veći prihod po danu, veći prihod po gostu i da imamo goste koji nam dolaze puno više od samo 2 ili 3 mjeseca godišnje i sve skupa ovo što radimo je cilj da postignemo to. Na dobrom smo putu. Evo, ja se nadam da će ovi trendovi, točno kako su ove godine išli, biti u sljedećim godinama, ukoliko se ne dogodi nekakav značajniji poremećaj i bit će to jako dobro. Jelena, na kraju smo samo, pa sad ti reci što još imaš. Samo poruka ugostiteljima, ovo što je ministar prije bio govorio, to je jedino bitno. Dakle, da se trendovi mijenjaju, trendovi putovanjima se mijenjaju, ljudi će paziti gdje putuju za svoje novce, neće putovati toliko u špici sezone, em šta je gužva, em šta je vruće i morate tako pristupiti tržištu i biti pametni kako zadržati tog gosta. Da je idealno, nije. U smislu i profitabilnosti i ulaganja u kvalitetu i uvozne hrane i svega što je. Ali ono što je bitno, mislim da smo, ministra, mislim da smo mi svega toga svi svjesni i da će se na tome raditi. Mi smo imali neki dan jednu fokus grupu sa Svjetskom bankom na koji način bi oni mogli pomoći u ugostiteljstvu i turizmu. Mi smo samo rekli sva sredstva usmjerite u poljoprivredu. Usmjerite u poljoprivredu, proizvodnju i distribuciju hrane da možemo biti svoji i da možemo dati najbolji proizvod koji imamo. Do toga ćemo doći. Samo ove poruke ovih izmjena trendova treba stvarno shvatiti ozbiljno i isto kao što ministarstvo, ja sam uvjerena, shvaća ozbiljno sve ovo što mi govorimo, ovaj dio koji nam je težak i koji je problematičan i koji ćemo sigurno kroz koju godinu riješiti. Na kraju smo još jedne špice s macanom, preplatite se na naš YouTube kanal, sve smo objasnili, skenirajte kamerom pametnog telefona, a što se smijete, moramo im uvijek reći, onda oni skeniraju, jer dok nismo to počeli govoriti nije bilo skeniranja,
Sugerirajte koji su nam budući gosti, buduće teme, komentirajte i gledamo se ponovo u sljedeću subotu u 10. Vidimo se na špici.